Naravno, želio bih zahvaliti svim žurnim službama na izvrsno odrađenom poslu. Također bih ovim putem želio zahvaliti svim komunalnim društvima u vlasništvu grada Dubrovnika na to također odlično odrađenom poslu, ali i građanima grada Dubrovnika na jednom visokom razumijevanju, visokom toleranciji. Ovaj skup je bio iznimno važan kako za Republiku Hrvatsku, tako i za grad Dubrovnik. Najveći diplomatski događaj u povijesti naše domovine. Trebalo je to sve skupa odraditi. Najbolje vi znate koliko je tu bilo posla i trebalo je naravno poslati i poruku sigurnosti pod broj 1, gostoprimstva pod broj 2 i mislim da smo uspješno odradili i jednu i drugu zadaću, tako da su naši gosti otišli sa jednim lijepim osjećajem iz našega grada, grada koji je uistinu još jednom pokazao da je svjetski šampion u svemu, a najviše u pružanju najkvalitetnijih usluga u turizmu. Tako da mislim da nakon ovog događaja će se proširiti, proširila se jedna pozitivna slika o našem gradu i na kinesko tržište, da možemo slobodno očekivati i značajan rast tog tržišta posjetitelja, gostiju u naš grad. Podsjetit ću kako nam je to bitno, zato što se radi o gostima koji nisu gosti koji dolaze u visokoj sezoni, to su gosti koji rijetko koriste 7. i 8. mjesec kao mjeseci interesa, više su to nekakve gosti predsezone i podsezone, što je nama iznimno bitno i važno, pa čak i zimskih mjeseci. Zato se nadam da ćemo evo u zajedničkoj suradnji sa Dubrovačko-neretvanskom županijom, ali i sa Vladom Republike Hrvatske, uspjet doći do nivoa da se dobije i direktna linija Dubrovnik-Kina i na takav način da se i omogući tim gostima iz Kine znatno lakši dolazak do našega grada, a kako je poznato, oni su gosti koji putuju i na turu, tako da u konačnici njihov dolazak u grad Dubrovnik znači obilazak svih odredišta u Republici Hrvatskoj sa završetkom u Zagrebu, znači svi će imati benefit od toga. I još jednom, evo, zahvaljujem vam se, vrijeme nam nije bilo baš najsklonije. Ove posljednji dan je bilo čak i još i dobro, bilo je kiše, bilo je i vjetra, svega je to bilo, ali uistinu policija najviše je odradila tu vrlo tešku zadaću i odradila sve u najboljoj mjeri. I ja moram reći, kad smo dočekivali europske ove lidere, a i kineskog premijera, na vratima Otploča, ljudi su stalno prolazili, naši ljudi, domaći ljudi. I to je jedan dokaz normalnosti Dubrovnika. Dakle, negdje drugdje u bilo kojoj svjetskoj destinaciji bi zatvorili taj koridor i rekli bi evo ovu da više ne možete prolaziti. A mi smo na vratima Otploča dočekivali premijere. Istovremeno su naši sugrađani i gosti u ovom gradu normalno prolazili i sve je savršeno dobro funkcioniralo. Upravo zahvaljujući i tome što ste vi bili prisutni i znate prepoznati taj trenutak. I zato je važno kad je i kad su domaći ljudi, čelni ljudi u policijskoj upravi i na taj način osjećaju bilo grada i gdje što treba napraviti, a gdje nešto ne treba napraviti. Evo, hvala vam lijepo.